ove godine smo imali neko nam to ekipa, 64 ekipe iz Hrvatske, BH, Crne Gore i tako dalje. Prvo mjesto je 5000 eura, drugo mjesto 3000 eura i treće mjesto 1000 eura. Želim da se zahvalim svima onima koji su pomogli organizaciju godišnjeg turnira. Prvenstveno mislim na HDZ, BH i doktora Dragana Čovića, koji su nam i ove godine kao svi prethodnih godina najviše pomogli u organizaciji. A također se zahvaljujem i svim ostalim sponzorima, manjim i većim, bez i donacija ne bi bilo moguće organizirati ovaj turnir. Pa nismo, nema šanse, nismo očekivali par kola proći, došli smo lagano malo da se zabavimo, evo na kraju ispalo u finalu, dali smo jer možda najveći otpor ovdje na turniru ovim profesionalcima. Zadovoljni smo sa svime, dobro je prošao turnir, je bio ekstra ekipa, dosta. Mi smo dali svoj maksimum, ja mislim, možda i više da nam danas da su nam došla još ova dva igrača. Naša glavna koja nisu mogla doći, spriječeni su, vjerovatno možda bi pobjedili. Ali u svakom slučaju čestitke ekipi, ne pas mola, to je to. Pa slušajte, ovo je jedan vrlo jak turnir gdje igra cijeli Balkan, nemoj reći Hrvatska, Crna Gora, Srbija. Ne znam više odakle, svi dolaze igrači, uglavnom jedan dobar turnir. Nisam baš očekivao da ćemo osvojiti prvo mjesto, uglavnom mi smo imali isto dobre ekipe, imamo dobro golmana. Svi smo igrali zajedno jako, obranu, napad i na kraju, hvala Bogu, evo mi smo pobjedili. Pa imali smo u polufinalu Seljak iz Livna, isto jaka ekipa i ušli smo kako treba, ali bili su stvarno jaki i bila je jedna od težih utakmica. To smo, hvala Bogu, dobili i ova isto u finalu, isto, mada je rezultat na početku malo govorio da će nam biti možda malo lakše kod 2-0, međutim oni su izjednačili i mi smo normalno ustrajali u svoju daljnju igru i poveli smo 4-2. Međutim, opet su oni dali taj jedan gol za 4-3, opet je bilo malo teže i mi smo izgurali zadnjih 3-4 minute i sa pobjedom sa 4-3.